Konferenciju koju ste Todorić imali on osnova da tužiti i što mislite o njegovom eventualnom mogućem političkom angažmanu? Može malo tiše, može tiše. U ovoj zemlji svako ima pravo na politički angažman, pa i gospodin Todorić, a o snazi njegovih političkih ambicija će odlučivati građani. Nema što drugo u ovom trenutku reći. Već je bio jedan pokušaj, čini mi se, 2011. 10. 11. Tada je sa pokojnim guvernerom Rohatinskim, pa nije baš prošao dobro, pa ćemo vidjeti kako će proći ovaj put. Ali gospodin Todorić, čini mi se, još uvijek u određenim sudskim postupcima kao optuženik i možda je to jedna vrsta taktike obrane. Ne bih išao dalje u komentar toga. Mislite da ima osnova da tužiti premijera Plenkovića na javnom tužbom domu? Ne znam. Ako ima novaca za odvjetnike, neka... Ako nema pametnijih načina potrošiti novce nego na odvjetnike, okej. Možete li komentirati uhićenja u Rijeci, neki ljudi koji su u gradu dosta dugo pročelnici, znam da je od Rijeci na vlasti. Je li se znalo što o tome, ili se mogu šta naslučivati kako to komentirate, jer je riječ o evropskom novcu? Ured evropskog tužitelja u Hrvatskoj uživa i mislim da će uživati naše povjerenje. Ako su našli osnova za postupanje, vjerujemo da će provesti postupak profesionalno, da oni koji su krivi da će biti kažnjeni, a oni koji nisu krivi da neće biti kažnjeni. U ovom trenutku nisam upoznat da postoji političke osobe koje su obuhvaćene postupanjem, pa onda ću se suzdržati od komentara na taj dio. Dakle, ako je netko u sustavu pogriješio i zato će biti kažnjen, a siguran sam ako je neko izvan toga da evropsko tužiteljstvo neće pogledati kroz prste, a nadam se da nije. I samo još oko ovoga za dom spremni, znači je li ovo drastično povećanje kazni, signal da neće biti povećano i kazni? Prvo, čini mi se da su u tom zakonu drastično ili povećane kazne za sve prekršaje koji su tamo navedeni, zato što je zakon od prije 30 godina. Mislim da su još u njemačkim markama kazne. To je prvo. Drugo, što se tiče kažnjavanja za dom spremni, to će imati smisla ako će se kažnjavati. Ali vidjeli smo da se dosta toga u tom smislu ne kažnjava. A onda nisam sretan zbog selektivne primjene zakona. Ako će ostati visoke kazne koje se neće primjenjivati, onda to nije niti kompromis. To je jedna od težih vrsta trulih kompromisa, da se prikaže da se nešto napravilo. To je to. Je li to onda na sudu ili je to zakonodavac trebao biti vrlo precizan sad u izmjenama zakona, pa reći točno što se kažnjava, što ne? Što je zakon precizniji, to je sudovima lakše i obrnuto. Što je zakon neprecizniji, onda sudovi preuzimaju ulogu zakonodavca, za što se ja sa svih govornica na kojima sam imao prilike govoriti uvijek grozim. Dakle, ja sam zato da se zna da su vlast u državi, vlada i Sabor izabrane na demokratskim izborima, a ne sudovi, i da zakoni trebaju biti precizni i da ih sudovi provode. A ako sudovi žele biti zakonodavci, onda će se suci kandidirati za Sabor, kao što se jedan sudac kandidirao za Europski parlament i čak je izabran. Prema tome, to je to. Nemam što tome dodati. Da, slažem se, što precizniji zakoni i što manje prostora diskrecijskoj ocjeni na sudu. Vladajuća većina je ponovno izdigla to jasno propisala. Pa vladajuća većina još nije ništa propisala. Dakle, taj zakon je trenutno, koliko ja znam, u javnom savjetovanju, pa će doći u prvo čitanje, pa će doći u drugo čitanje, pa će se možda nešto popraviti, izmijeniti ili se neće dogoditi ništa. To je sad uvijek pitanje političkih odnosa. Povezujete li to sa izborima, da vlada hoda po jajima zbog skorih izbora? Pa uvijek su neki izbori, mislim. Tako da ne bih u ovome trenutku to povezivao sa izborima iz jednostavnog razloga što ne vidim što bi dobili, a što bi izgubili time. Doista ne bih povezivao sa izborima. Ovo, mnoge druge stvari, da.